Dragi moji, ZG Classic Vlog je opet sa vama i sad bi prokomentirao jednu interesantnu temu, a to je formiranje cijene vašeg smještaja uz to da dobijemo nekakav optimum, odnosno da cijena bude i zarada maksimalna, a gosti da budu zadovoljni. A zašto je uopće bitno da imamo optimiziranu cijenu i cjenik i zašto je važno da postignemo neki maksimum zarade? Ne vidi se možda odmah, jer vi ćete misliti pa šta stvari idu, pa neka ljudi plaćaju to ipak malo manje, ali bez obzira što ste mali poduzetnik, vama će isto nakon proteka određenih godina pokucati na vrata amortizacija, odnosno morat ćete mijenjati namještaj, imat ćete neke popravke na vašim nekretninama i tako, i za to treba imati novce. Ako o tome ne razmišljate i ne odvajate za amortizaciju, to će biti jako teško i vi onda imate posao koji nije profitabilan. A osim toga, jako važna stvar je i da imate sredstva iz kojih ćete unapređivati vaš smještaj. Eventualno postaviti džakuzi, jednoga dana napraviti bazen, staviti neki ljepši namještaj. Postoje masa stvari koje se može sa apartmanom ili kućom napraviti da bude poželjnije za vaše goste i da spadate u veću kategoriju smještaja. A ako ne ostvarite odgovarajuću zaradu, nećete imati ni sredstva da bi to napravili. A još da skrenem pažnju na brojnim medijima, pa također i na društvenim mrežama, pojavljuju se neki napisi i pojedinci koji zagovaraju da se cijene ne smiju dizati, da moraju biti niske i tako dalje. Meni je to vrlo nejasno. Mi živimo u tržišnoj privredi, gdje u sistemu tržišne privrede gdje cijenu mora regulirati i formirati tržište. I baš bi me zanimalo ti pojedinci koji govore takve stvari, da li su spremni uplatiti neki novac od kojeg ćemo onda poslije moći kupiti namještaj ili džakuzi ili napraviti bazen ili unaprijediti naš smještaj iz razloga što smo radi njihove ideje držali niske cijene. A moram priznat da nisu mi jasni ti pojedinci koji to rade i kakva je to, koja tu agenda stoji iza toga i koja je uopće logika. Jer ako recimo neko u Zagrebu završi veterinu i početni prvi posao, prva plaća će mu biti 1000 eura. Ista stvar u Londonu je 5000 funti početna plaća za istog tog mladog čovjeka, a takve su i ostale plaće. I sad, s obzirom da mi imamo uglavnom strance koji dolaze iz tih zemalja, u čemu je poanta niske cijene? Da im omogućimo da umjesto C klase kupe E klasu ili S klasu Mercedesa? Ne shvaćam. Ja zaista to ne shvaćam. A i da još jednom ponovim, znači cijenu formira tržište. Ako stavimo visoku cijenu i ljudi normalno bukiraju i dolaze i sljedeće godine i zadovoljni su, pa zašto bi imali nisku cijenu? A opet, ako je cijena kod nekoga toliko visoka da mu je smještaj prazan, pa naravno da će on spustiti cijenu. A neće sad gledati da li je neko na nekakvom portalu napisao da treba spustiti cijene. To je tržište. Se mi vratimo našoj temi i o tome kako da odredimo pravilnu cijenu. Prvi korak bi bio pozicioniranje na tržištu. Pozicionirati se na tržištu nije neki veliki problem. Većina vas vjerojatno to već i zna, jer pratimo neke apartmane, kuće, smještaje koji su slični nama i koji onda u biti i privlače istu klijentelu i imaju slične cijene.
Tu je bitna mikrolokacija, makrolokacija, udaljenost od mora i kakav je smještaj, kakvo je uređenje, kakva je oprema smještaja, da li imate, nemate bazene, džakuzije, kolika je veličina apartmana i tako. Ali mislim da svi mi se nekako znamo dobro pozicionirati i znamo koja je naša konkurencija. I sada nakon toga pozicioniranja uzmemo nekoliko tih što više to bolje, tako da imamo što više podataka, smještaja koji su slični našemu i kroz kalendar cijele sezone povadimo cijene da vidimo šta konkurencija kaže, odnosno kakve su njihove cijene kroz mjesece, dane. To svakako treba pogledati i na tjednoj bazi, jer tu bi isto moglo biti varijacija. I možemo napraviti jedan grafikon tako da vidimo kako ta cijena, recimo u 5. je nešto niža, pa onda raste u 6., pa u 7. možda još malo više, pik je negdje u 8. mjesecu, oko 15.8. i onda vjerojatno lagano pada i tako. Znači napravimo jedan takav grafikon. Sada kada imamo cijene naše konkurencije, koja je istovjetna nama, koja je u našoj niši, sljedeće istraživanje koje napravimo je to da pogledamo, razmislimo da li ima nekakvih specijalnih evenata koji bi mogli isto tako utjecati na cijenu smještaja. A sada evo da vam bubnem neke primjere. Ako ste u Puli, to mogu biti neki dobri koncerti u areni. Evo ovdje na Pagu eventualno neka jaka događanja na Zrču utječu na to da u te dane cijena može biti veća. A tu možete, ako je to jaki event, propustiti jako veliku zaradu bez veze, što ne želite. A kao primjer ću navesti da recimo, što možete i sami malo pogledati na internetu, Monako, jedan lijepi apartman, kroz godinu ima cijenu 500 eura i po danu. I ta cijena, ajde malo tijekom godine fluktuira, ne preznatno, ali kad su neka događanja, primjerice Formula 1, taj potpuno isti apartman je 3000 eura za dan. Znači faktor je 6. Dobro razmislite o tome, da li su neki bitni eventi blizu vas i kad je event, cijenu treba tome prilagoditi, jer tu zaradu ako propustite, to je onda gotovo. Više ju nikad nećete možda dobiti i propustili ste ju bez veze. Sada, kad smo prikupili sve te podatke, možemo formirati svoj cjenik i testirati ga. On je uvijek može biti podložan i nekim promjenama po onome što osjetimo, kako nam se bukira ili ne bukira. Ali bit svega je da se trudimo uvijek biti na toj nekakvoj granici. Znači da sa cijenom ne pretjeramo toliko da gost odustane od našeg smještaja, ali da ipak budemo toliko visoko da ostvarimo najveću moguću zaradu. No, da bi to sve skupa dobro ostvarivali, postoje još neki preduvjeti koje moramo ostvariti. Jedna stvar je imati jako dobre fotografije. Malo nas to zna sam napraviti, tako da mislim da je dobro angažirati nekog profesionalnog fotografa koji se baš tim bavi. To je i nije skupo, jer siguran sam da u odnosu na ono što ćete bolje bukirati, će vam se to isplatiti već nakon 1/3 sezone ili prije. Tako da svakako napraviti dobre fotografije i dobro ispuniti svoje profile na Bookingu, Airbnb-u i na ostalim platformama. Jer gost se mora odmah zainteresirati za vas, znači on to kad pogleda će donijeti u nekoliko sekundi odluku da li ga to uopće interesira, a onda u sljedećoj recimo minuti mu se mora dati
iz vašeg profila mora vidjeti dovoljno dobrih informacija da se jako zainteresira za vaš smještaj i da ga bukira. Sada, kada smo to sve lijepo posložili, da bi nam zarada bila još i bolja, dobro je koristiti nešto što se zove Channel Manager, a to je aplikacija ili neka firma koja vam više prodajnih kanala vodi i onda ne morate sami na brzinu koordinirati, zatvarati Airbnb, Booking i tako, već vam kalendar to automatski radi i izabrati neki channel manager tako da vam umreži što više kanala, što više platformi i mislim da ste tu onda stvarno u situaciji da ćete imati jako dobru popunjenost po jako dobrim cijenama i uz jako dobru zaradu. Sad ovo o čemu govorimo, to je u stvari revenue marketing, poznata stvar u tržišnoj ekonomiji. Znači marketing koji vam omogućava maksimalnu zaradu. Postoje i aplikacije koje će vam davati prijedloge cijena za razne lokacije. Tu nemam neka pretjerana iskustva, samo vam mogu reći da kad vam nekakvu cijenu sugerira Airbnb ili možda i Booking to radi, ne sjećam se, to su uglavnom nekakve preniske cijene. Tako da u to je bolje ne imati previše povjerenja, a sad ko želi te informacije od aplikacije onda mora malo istražiti koja bi bila za njegovo područje najbolja, koja najbolje istražuje tržište i onda će od nje dobivati iste aplikacije će moći iščitati koji su prijedlozi cijena za određeni dan i određeno razdoblje za njegov smještaj. Sada za kraj, kada već pričamo o nekakvoj maksimalizaciji zarade, jedna jako bitna stvar. Neki gosti, neki vaši budući gosti će vam samo bukirati bez ikakvih pitanja i provjera, ali imate i goste koji žele postaviti pitanja i dobiti odgovore na ta pitanja. Tu je jako bitno biti brz. Znači, možda do pola sata ili tako nešto, a ne ostavljati za kraj dana ili drugi, treći dan da im se odgovori. Imajte na umu da ljudi koji puno rade, imaju puno novaca, nemaju previše vremena. Znači, taj koji će vam puno platiti, taj očekuje brzu reakciju. To je jednostavno tako. Ne možemo tu ništa. I još jedan ne malo važan detalj. Ako ste potpuno novi, imate novi smještaj na tržištu i krećete recimo u 4., 5., 6. mjesecu, pa onda s obzirom da niste ušli pripremljeno i nemate one bookinge od prije, vjerojatno ćete morati ipak malo spustiti cijene da bi tu godinu popunili. Znači ne previše nabijati cijene jer niste bili prisutni na tržištu. To mi je usporedivo sa kao da dođete recimo na plac, negdje na Dolac, tek u 11 sa hrpom povrća i voća i onda to treba prodati u sat, dva. Nemate više onaj period od prije. A da li vam trebaju novci ili ne? Evo, najnovija provala u Novalji je da se pojavljuju se razni likovi koji mijenjaju lampu za 100 eura ili recimo kad si u totalnoj frci rikne ti klima dok su gosti u apartmanu. Firme koje to inače ovdje rade, one jesu digle cijene, ali ih ne možeš nikako dobiti. Čekanje je po nekoliko tjedana i one su recimo sa prijašnjih 500 digle na 800-900 eura za montažu 3,5 kW klime. Ali se zato odjednom pojavio na tržištu nekakva kao firma koja bez računa i bez garancije istu tu klimu od 3,5 kW ugrađuje za 1400 eura.
to je ludo, šta da kažem. Ali jednostavno problem ne možeš riješiti na drugi način i ako ne želiš da ti se gost skuha u apartmanu, moraš keširati 1400 eura. Ili možeš čekati 3 tjedna da bi dao 900, ili eventualno poslije sezone će se možda moći naći neko ko će još i za manje novaca to napraviti, ali sad je to nemoguće. Hvala na pažnji i lijepi pozdrav iz ovog predivnog dijela prirode. To je to!